HDZ s Dustrom i DDS-om potpisao sporazum o suradnji za formiranje većine u gradskom vijeću. Kandidat HNS-a za gradonačelnika Valentin Dujmović najavio ulaganje u sportsku infrastrukturu. U sklopu obilježavanja 25. godišnjice oslobođenja rijeke Dubrovačke i deblokade Dubrovnika otkriven spomenik poginulim hrvatskim braniteljima u Komolcu. Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Potpisan je sporazum o suradnji za formiranje većine u gradskom vijeću grada Dubrovnika. Potpisao ga je HDZ s Dustrom, a zatim i s DDS-om. Još jednom bih želio čestitati Dustri na veliki broj osvojenih mandata. Dakle, prvi put samostalno izaći na izbore i osvojiti 3 mandata. To je, vidimo, iznimno značajan rezultat uspoređujući ga sa svim ostalim strankama koje su sudjelovale na izborima, a neke imaju dugu povijest. Jasno je da ćemo nakon potpisivanja koalicijskog sporazuma sa Dubrovačkim demokratskim saborom ostvariti većinu od 16 vijećnika, dakle čvrsta, stabilna većina u gradskom vijeću grada Dubrovnika u nadolazeće 4 godine. Iako smo nekad bili na suprotnim stranama, mogu tako reći, nismo nikad išli jedan prema drugome, tako da je to više bilo u onome političkom dijelu i evo, napravit ćemo sve da gospodin Franković postane gradonačelnik, a šta drugo mogu reći nego da mi je drago da je do ovoga odnosa došlo i, kako kaže Jasna Zlokić, više volim vjetar nego mirnu luku. Onaj tko može eventualno prekinuti ovaj koalicijski sporazum, se tako zove, nisam to vidio, još jest jedino eventualno ponašanje budućeg gradonačelnika da u bilo kojem trenutku ne bude gradonačelnik svih građana, ovo što je sada rekao. A to ćemo vrlo lako prepoznati. Kandidat HNS-a za gradonačelnika Dubrovnika Valentin Dujmović u društvu dubrovačkih sportaša najavio je ulaganja u sportsku infrastrukturu. Više u prilogu. Prije neimenovane konferencije o ulaganjima u sport i sportsku infrastrukturu, Valentin Dujmović osvrnuo se na izjavu svog protukandidata. Jutro sam čitao jedan članak, kaže Dubrovnik treba stabilnost i zato trebate izabrati tog našeg novoga komediografa. Umjesto Držića imamo Mata Frankovića. Nakon što je 2 puta rušio proračun, čovjek kaže, Dubrovnik treba stabilnost i ja ću mu to dati. U svom programu uz dvoranu planira natkriti tenis terene u Gospinom polju i Uvali Lapad. Jedan od projekata koji se može dovršiti u sljedeće 4 godine je atletski stadion na Glavici Babinog Kuka. Za njega postoji idejno rješenje. Grad Dubrovnik, odnosno Republika Hrvatska, je u vlasništvu zemljišta na kojemu je predviđen atletski stadion za grad Dubrovnik i to je nešto što mi svakako financijski možemo podnijeti i izgraditi u naredne 4 godine. Podršku je dobio i od samih sportaša. Prije svega želio bih istaknuti da je gradonačelnički program Valentina Dujmovića realan i ostvariv u određenom vremenskom periodu. Ne obećava stvari koje neće moći izrealizirati u svom gradonačelničkom mandatu. Najveći problem u dvorani je manjak termina i tako se ne može postići kvalitetni rezultati. Ja moram reći da je infrastruktura nama sportašima najbitnija u gradu Dubrovniku i da se na tome mora i može puno raditi. Sport je ove izbore privukao poprilično pažnje što političara što javnosti. Drugi krug glasovanja odgovorit će na pitanje čiji je program bolji i privlačniji, ali i postaviti novo, hoće li novi gradonačelnik održati obećanja. HNS-ova kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba Anka Mrak-Taritaš dala je podršku svom stranačkom kolegi Valentinu Dujmoviću. Drage moje Dubrovkinje i Dubrovčani, upravo se nalazim ispred hotela Dubrovnik u gradu Zagrebu i koristim ovu priliku da vas sve zajedno pozovem da 4. lipnja izađete na izbore i birate Valentina Dujmovića za novog gradonačelnika grada Dubrovnika. Zašto? Pa vi svi ste u prvom krugu izašli i izabrali Valentina. Valentin je moj dragi prijatelj. Valentin je čovjek, vrijedan, odgovoran, sposoban i samo takav može voditi vaš grad. Stoga izađite 4. lipnja na izbore i birajte Valentina. Valentin može Dubrovnik voditi dalje u budućnost kakvu Dubrovnik i zaslužio.
Između dva kruga lokalnih izbora politička scena ne miruje. Osim pregovora o stvaranju većine u gradskom vijeću, ne manjka ni podrške sa svih strana. Istražili smo što se događa daleko od očiju javnosti te koliko će to utjecati na krajnji ishod izbora. Kandidati za gradonačelnika nastavili su s intenzivnom kampanjom, pa je HDZ-ov kandidat na društvenim mrežama objavio niz video isječaka. Dubrovnik je bio i ostao meni jedan jako blizak i drag grad i od sveg srca mu želim veliku i uspješnu budućnost. I zato bih htio da svi skupa podržimo Mata Frankovića. Ovim putem dajem punu podršku Mati Frankoviću i njegovom timu i njegovom programu Grad po mjeri građana. Mato Franković je idealan kandidat za gradonačelnika Dubrovnika. Uvjeren sam da program koji Mato i Hrvatska demokratska zajednica imaju za grad nudi najbolja rješenja za njegov razvoj. Javno je istupio Ivan Penar, koji je s naglaskom na Splitsko-dalmatinsku i Dubrovačko-neretvansku županiju pozvao građana da glasaju protiv HDZ-a. Žučnu raspravu na društvenim mrežama potaknuo je Miša Mihočević, koji je HNS-ova kandidata Valentina Dujmovića prozvao zbog naglaska. Dujmović na to nije ostao dužan, te je prozivka nazvao simpatičnima, a građane pozvao da ne broje krvna zrnca. Dok su jedni još uvijek u utrci, ostalima se slažu dojmovi. Treći po broju glasova povratnik u političke vode Vido Bogdanović nije nezadovoljan rezultatom, no smatra kako je moglo biti puno bolje. Osvojio je jedno vijećničko mjesto, a dosad ga, kako kaže, još nitko nije kontaktirao o potencijalnim koalicijama. Karte su se tako dobro rasporedile HDZ-u i HDZ može peškati što hoće. Rezultatom nisu zadovoljni ni članovi kandidacijske liste grupe birača nositelja Ljubomira Nikolića. Srđevci svakako nisu zadovoljni, pogotovo imajući u vidu naš protekli četvrogodišnji period i naš rad u vijećnici i van vijećnice, u kojem smo vjerujem pokazali da smo jedina opcija koja javni interes, pitanja od javnog interesa komunicira i stavove oko javnog interesa zauzima drugačije od ostalih. HDZ je do sad osigurao većinu u gradskom vijeću, a hoće li usto imati podršku gradonačelnika znaće se za 10 dana. Dotad građani mogu samo uživati u izbornim prepirkama glavnih aktera. Građanima koji ne budu odvajali otpad stizaće višestruko veći računi. Više informacije u informativnom bloku vijesti. Iz Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja u suradnji s Ministarstvom regionalnog razvoja i fondova Europske unije stiže obavijest kako su povećana alokacijska sredstva iz EU fondova, čime su osigurana sredstva za 1000 gradilišta u narednih 18 mjeseci, čime će se pokrenuti građevinski sektor. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji prijavljene su 3 javne ustanove koje obavljaju djelatnosti odgoja i obrazovanja, kao i 2 više stambene zgrade čiju će energetsku obnovu također sufinancirati ministarstvo. Građanima koji ne budu odvajali otpad stizaće višestruko veći računi. Naime, naplata odvoza otpada po količini postaje obvezom za sve jedinice lokalne samouprave, a uvodi se i poticajna naknada za odvojeno sakupljanje otpada stoji u uredbi o gospodarenju otpadom koji je u četvrtak usvojila Vlada. Uredba bi trebala stupiti na snagu 1. studenoga ove godine. Hrvatska turistička zajednica uskoro će objaviti natječaj za 10 direktora svojih stranih predstavništva u Europi i Sjedinjenim Američkim Državama kojima mandati ističu ove godine. U idućih godinu dana planira se i preseljenje njemačkog predstavništva iz Frankfurta u Berlin, navodi iz Ministarstva turizma. Sutra ne propustite pogledati emisiju Dubrovački tjednik koja vam donosi pregled najvažnijih događanja u tjednu za nama. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Povodom 25. obljetnice deblokade Dubrovnika i oslobođenja rijeke Dubrovačke u Komolcu je otkriven spomenik braniteljima koji su utkali dio sebe u slobodu. Trebala su 2,5 desetljeća da se spomenikom oda počast braniteljima koji su u obrani ne samo Dubrovnika već i Hrvatske dali ono najvrijednije što su imali. Otvaranju spomenika nazočili su predstavnici državnog vrha, lokalnih i županijskih vlasti. Poštovani izaslaniče predsjednika Sabora i predsjednika Vlade, poštovani izaslaniče ministra hrvatskih branitelja, poštovana povjerenice za grad Dubrovnik. Važnosti obilježavanja žrtve bespremca svjesni su i političari koji pripadaju mlađoj generaciji. Današnji dan je iznimno važan za grad Dubrovnik jer na današnji dan je oslobođena rijeka Dubrovačka, oslobođena je Mokošica, deblokada grada Dubrovnika. Dakle, uistinu prošlo je 25 godina, ali moramo se uvijek, svaki dan prisjećati onih koji su bili spremni dati svoje živote, ali i onih koji su dali svoje živote za obranu naše domovine, za obranu našega grada.
Ono što je primarno obilježje svih koji su nazočili otvaranju spomenika je ponos. Uistinu sam ponosan danas što ovdje mogu prisustvovati u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske i predsjednika Sabora Republike Hrvatske kako bih otvorili ovaj spomenik koji je prekrasan i koji će na pravi, na dostojanstven način prepoznati žrtvu svih onih koji su branili naše domove od agresorske vojske. Svoj obol realizacije ovog projekta dao je i grad Dubrovnik, pod čijom je ingerencijom sam spomenik. Mi smo se potrudili da i u vremenu kad nije bilo proračun osiguramo dovoljno novaca da se ovaj velebni spomenik završi u čast svih onih koji su branili i obranili i svih onih koji su pomogli da se deblokira Dubrovnik prije 25 godina i što je najvažnije u čast i u zahvalnost onima koji su poginuli za našu Lijepu i za našu Dubrovnik. Kamen na kojem je pisana povijest Hrvata trajan je znamen i jamac da će podvih tih 90. godina ostati zapamćen. Posebno smo zahvalni Mariju Zdravuliću i braniteljima Komolca što su osmislili ovako prekrasan spomenik koji ima sva obilježja koje bi spomenik trebao imati, ima stihove čuvene Gundulićeve Slobodi i mislim da on uistinu jest i ostaće trajni spomen i zahvala svim braniteljima Domovinskog rata. A agresija koja je s istoka svu snagu barbarstva sručila na dubrovačko područje nikada neće biti zaboravljena. Gradski prijevoznik Libertas u svom novom domu nastavio je s uspješnim poslovanjem. U to se uvjerio i njihov nadzorni odbor. Iako remize više nema, a Libertas je u Komolcu, neke stvari se ne mijenjaju. U to su se uvjerili i članovi nadzornog odbora. Situacija je dobra. Mi imamo još sitnica koje nisu završene. To se već radi. Jučer smo mi imali one uobičajene točke koje su na nadzornom odboru. To je rezultati poslovanja 2016. godine, zatim planovi za 2017. godinu, što se tiče poslovanja, rezultati su zaista izvrsni jer imamo povećanje i fizičkog obima prijevoza putnika, znači raste nam i broj prevezenih putnika i raste nam broj prihoda od prodaje i to značajno do negdje nešto oko 10%. Što je pak nastavak kontinuiteta dobrih pokazatelja i rezultata ovog komunalnog poduzeća. Zadržan je taj trend povećanja prihoda od prodaje. Na taj način, evo, godinama već smanjivamo onu potrebnu subvenciju od grada i pored toga što je korisnicima usluga javnog prijevoza su date određene beneficije. Dakle, kao što znate, umirovljenici, invalidi, zatim druge beneficirane karte, kao i ostale karte koje nisu, možemo reći, komercijalne, a sve zahvaljujući povećanjem prihoda od prodaje. Zadovoljan je i predsjednik nadzornog odbora. Libertas posluje izvrsno, zadovoljan sam onim što nam je jučer prezentirao direktor gospar Đuro Deranja. Iznio je financijske pokazatelje koji su jako dobri, druge pokazatelje, Libertas se preselio u Komolac, tamo sve funkcionira jako dobro. Jedini problem koji su istakli na nadzornom odboru je činjenica da prošle godine nisu od gradskog vijeća dobili odobrenje da kupe nove autobuse. No, ni to nije na dugom štapu. To je svakako u planu. Dokumentacija je pripremljena, natječaj već odrađen, vidjet ćemo što će biti s tim natječajem, ali ono što je gradu iznimno potrebno i dobro za građane su novi autobusi, treba to odraditi. Za očekivati je kako će i ova godina biti uspješna. Dubrovački simfonijski orkestar pripremio je filmsku opernu poslasticu za sve ljubitelje dobre glazbe. Detaljnije u prilogu. Orkestrom će ravnati maestro Noam Zur, a kao solist će nastupiti španjolski tenor Javier Moreno. Imamo mješovit program, veoma neobičan u odnosu na ono što inače radim u Dubrovniku. Prvi dio će biti glazba koja je ili skladana za filmove i televiziju, ili klasična glazba koja je korištena kao filmska. Drugi dio, kako i sam španjolski tenor kaže, čine djela koja otključavaju vrata u svijet opere. To je vrlo lijep način za uspostaviti kontakt s najboljim djelima skladanim i pisanim za tenora ikad. Ja ću samo reći, dođite u što većem broju i uživajte u večeri, biti će predivna. Već je postala tradicija da mjesec dana prije festivala Tino Patiera napravimo uvodni koncert. Ovo je zapravo to, mali prikaz festivala koji dolazi. Pokušavamo dovesti izvođača s ovog ili prošlog festivala. Sretan sam što je odlični Javier Moreno s nama. Na prošlom festivalu je bio miljenik publike, a vjerojatno će biti i na ovom. Za njega me to ne čudi. Ipak ga poznam 12 godina.
U svijet filmske i operne glazbe možete zaviriti već večeras u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik od 21 sat. Bio je ovo dnevnik Dubrovačke televizije. Do sutra, srdačan pozdrav!